Razgovaramo sa saborskim zastupnikom iz kluba Socijaldemokrata Rajkom Ostojićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Evo, imamo 32. obljetnicu Vukovara, ali opet političke tenzije kojih ovih zadnjih nekoliko godina i nije bilo. Međutim, sada su se ponovo pojačale. Mislite li da to ipak ima veze što je i izborna godina, odnosno u susret smo ovoj 2024. godini kada će imati nekoliko izbora? Isključivo je samo izborna godina, to Domovinski pokret, dakle, apsolutno iskorištava politikanstvo, nonsens, nepotrebno, dakle, zbilja nevjerojatno. S druge strane, HDZ se vraća ono što su napravili nama 2013. kad sam bio ministar i kad sam bio u toj koloniji, kad sam se osjećao nikad tužnije u životu. Dakle, ja kao nekakav liječnik, ne manje važno, branitelj koji sam, kao što sam rekao, prije neki dan u Saboru, po porijeklu Dalmatinac, po rođenju Zarepčanin, a Božić 1991. sam dočekao u Đakovu. Jeli, znam koliko je Slavonija patila, da ja moram te iste 2013. voziti se nekim venovima, kombijima, kroz kukuruzište, kod da smo prebjezi. To je bilo ispod svakog nivoa. Jeli, ko je to organizirao? Dio HDZ-a. Jeli, i sad se to vraća. Slično imam iskustva sa MPO. Kad sam uvodio MPO, onda su me proklinjali i saborske zastupnice, HDZ-ovci, a da ne govorim sa oltara. A danas HDZ-ovi državni dužnosnici i najmanje važno gradonačelnici svojim stanovnicima, građanima daju lovu za MPO. Karma iz... Da. Nešto sa B na engleski. Vratimo se sada ovoj odluci SDSS-a da unatoč tome što oni kažu navikli smo da nam da nas vrijeđaju, da nas napadaju, no ipak su odlučili ove godine izostaviti svoju nazočnost, dakle neće biti ni u Vukovaru u koloni sjećanja koju su imali namjeru, očito biti, tako tvrde, ni u Škabrnji. Prošle godine je potpredsjednica Šimprega tamo doživjela isto jednu neugodnost kada su dio građana okrenuo leđa. Što mislite o njihovoj odluci? Jesu oni imali tu nekakvog prevelikog izbora ili su trebali možda pregristi pa sutra se pojaviti? I bili to ipak, gospodin Mlinarić danas kaže, ne bi niko bio izvrijeđan, bili se to mogli izbjeći, s obzirom na ovu sad već stvorenu tenziju. To se vidi iz aviona, čisti dogovor Plenković-Pupovac. Dakle, dogovorili su, nećeš ići, doviđenja. Dakle, tako su napravili u krajnjem slučaju u Kninu. Ne zaboravite da je prošle godine u Kninu bio potpredsjednik Milošević. Prije 3 godine ja sam to bio potpredsjednik Sabora, išao sam u Grubore, tamo došli su i izaslanik iz Srbije, odali smo počas svim onim srpskim civilima koji su pobijeni, dakle, 90. godina. Dakle, onda se to rasplene, pred izbore nestane i nakon izbora ponovo ispočetka. I to je naprosto već ciklički, s jedne strane oni se izgube, što mislim da nije u redu. Treba ići u kolonu sjećanja, svi koji su govorili treba ići u kolonu sjećanja, ali u tome biti stalni i kontinuirani. Ne kako jednima i drugima paše, u ovom slučaju Domovinskom pokretu ili kako se već ta stranka zove, ali s druge strane SDSS-u. S druge strane, vidjeli smo da je i Domovinski pokret na čelu sa Ivanom Penovom zaratio oko plakata. Biće sutra 2 plakata. Nekako je sad zgodno nastaviti 2 plakata, 2 kolone. Po vašoj procjeni, hoće li biti dviju kolona sutra? Neće, ili će možda državni vrh ipak možda biti izviždan? To se isto znalo događati na nekim događajima. Ja sam prvi put u Vukovaru bilo jako hladno. Jako hladno, 2001. godine. Račan je bio premijer, ja sam bio zamjenik ministra. Sjećam se da je bilo užasno hladno, sjećam se da je bilo neugodno, niko nas nije ni izviždao. Nikad mi nisu rekli tešku zločestu riječ, jel? I cijelog niza razloga. Tako da ja naravno ne čekam da će sutra biti dvije kolone. Nadam se da neće biti dvije kolone, jer ipak je taj veliki dio branitelja pod kontrolom HDZ-a. Međutim, postoje velika šansa da će biti zvižduci i to od navijačkih skupina. Ne zaboravite da se oni organizirali, oni su već u Vukovaru, na putu ka Vukovaru. Dakle, jedna kohorta svih mogućih skupina od Bebel Boysa, da ne znam kako se te sve zovu, jel, će biti tamo. Povod je naravno i Grčka. To Plenković naravno pokušava amortizirati. Vidjeli ste već danas, čini mi se, jutros prvi Hrvat će biti pušten i tako dalje. Pokušava se tu igrati, ali tu će biti sigurno zvižduka. Da. Ali sjete se zvižduka kada je Milanović govorio u Kninu. To je bilo salve, to je bilo kao ono ružno lupetanje Plenkoviću u Saboru. Dakle, potpuno isto. Ono je bilo ružno u Kninu, ovo je bilo ružno u Saboru.
S druge strane, kad smo već kod Slavonije, osvrnut ćemo se i na ove kadrovske promjene na čelu Ministarstva obrane. Prije svega, vas kao liječnika ću pitati, jesu sad vaše kolege isto u Vinkovačkoj bolnici, u Osječkoj bolnici, u nezavidnoj situaciji? Vidimo da nema odgovora i šutnja je oko toga što se testiralo, da. Kad se testiralo, kad su se uzimali uzorci krvi. Zavladala jedna šutnja i baca to jednu sumnju da je se pokušao nešto zataškati, barem neki neugodni detalji za bivšeg ministra. Nemoguće to biće zataškati. Svaka je provjerite, ima svoj bar kod, sve je u bolničkom informacijskom sustavu. Ona fotka koja se pojavila, čini se na Telegramu, dakle ona je autentična, ona je jasna, ona nije fake i to će naravno DORH riješiti. Vidite, postoje diskrepance među DORH-a i policije. DORH je tu jasan, jer puno puta sam rekao u vašoj emisiji zadnjih godina koga se ufam, ufam se u DORH i ufam se u Tamaru Laptoš, Europski OLAF. I oni polako, ali sigurno rešavaju. Dobro, između te dvije institucije vidjeli smo da postoje velike razlike u nekim slučajevima. Kad kažem DORH, mislim na Mladena Bajića, prvenstveno. Bez obzira što je tamo savjetnik. A da, znamo ko je na čelu DORH-a. Je, to znamo. Dakle, vi mislite da će se to sve skupa raščistiti i da ćemo biti... To je nemoguće sakriti. Apsolutno. Prevelik broj ljudi zna, možda bi postali nakani. To je apsolutno nemoguće. To je u sustavu, to je gotovo. Done deal. Moglo se možda prije, ali kad je u sustavu ne. Međutim, uvijek se može retrogradno izračunati. Ako je on primjerice Osijek koji ima 0,1 na pamet govorim, točno se zna kako se metabolizira alkohol i može se reći u jedan po noći, u ponoć, u dva je imao toliko koncentracije alkohola. Dobro, DORH je rekao da je 0,0 bilo promila. Ovo je jedna količina koja je naravno u dopuštenim granicama, je. Znamo koja je gornji maksimum 0,5. Kako se onda to tumači u konačnici? Mislim, je li onda DORH pogriješio što je... Mislim, oni su to obličili kao da nije to utjecalo na njegove psihofizičke sposobnosti. Da, ma definitivno, gledajte, po našem zakonu, ne, ali sad ima cijeli niz država u Europi, diljem svijeta koji 0,5 i 0,2 smatraju da utječe na psihofizičke sposobnosti. Jedino, voda ne utječe na psihofizičke sposobnosti. I kapljica alkohola utječe na psihofizičke sposobnosti. Zato je vrlo individualno. Postoji tako zvano patološko pijanstvo kod ljudi koji popiju ni decilitar vina, ni decilitar, pola decilita izgledaju pijano i naprave cirkus, dakle, u studiju ili negdje drugdje. Dakle, to je vrlo individualno i ne možemo to generalizirati. To država naprosto dekretom, zakonom, pravilnikom određi, ok, mi ćemo 0,5, zašto mi odredili 0,5? Bili smo Južna Evropa, jer smo mediteranska zemlja, jer smo turizam, jer to odradila bivša država, pa su sjednice bivše Jugoslavije napravili isto u svojim državama. Pitanje je što će biti za 15-20 godina. Možda budemo 0,0. Jel? To je ali i 0,21 utječe na lovstvo. To znate, tamo bi trebalo biti... Znam da je tamo to 0,0. Tamo bi trebalo biti 0,0. Dakle, to je bivši ministar definitivno pogriješio. I sada se lome koplja oko njegovog pokušaja da aktivira svoju inače dužnosničko pravo 6+6 u povlasticu. Kako gledate na to? Vidimo da mandatno-imunitetno povjerenstvo tvrdi jedno, njegov odvjetnica drugo. Među saborskim zastupnicima isto postoje različita mišljenja. Ne znam te poslovničke cake, ali definitivno... Mislim, zapravo, da. Po poslovniku to nije baš precizno. Mislim, nije precizno, predsjednik da. Mandatno-imunitetnog povjerenstva, gospodin Janković, tvrdi da on to mora osobno napraviti. Sad što, kad imamo osobu koja je u bolnici, koja je na respiratoru, ne znam je li on na respiratoru, koja nije pri svijesti, dakle, mora biti izuzetak, dakle, koji potvrđuje pravilo. Prema tome, tim ljudima treba dati šansu. U svakom slučaju, ja inače nikad nisam koristio 6+1, ali zanimljivo je da se oko toga zadnja dva dana lome koplja i oko načina smjene gospodina Banožića, da nije po ustavu. I govori se o mostu, pa mene je Milanović smijenio preko noći. Dobro, to je hoću reći, to je moguće. To je moguće. Tako, ne treba se potpisati ostavku. Smijenite premijer i to je okej, okay, kao izbornika te izbaci van. Tako da ne bi jako toga dizao neku veliku frku. A onda se ne držimo baš pravila i propisa zakona. Pa dobro, ali to je diskrecijsko pravo i ne treba ništa. Dakle, zašto bi ako ministar, ako premijer smatra da ministar treba otići, zašto bi od njega tražio ostavku? Dakle, ja nisam tražio ostavku, on me smijenio. To je to. Ništa drugo. S druge strane, samo još ćemo se nakratko vratiti, ne znam da li ste ikad imali tako primjer u svojoj liječničkoj praksi, da je neko u teškom zdravstvenom stanju, leži u bolnici, a pravno mora nešto... A to se definitivno ne može raditi. On nije pri svijesti, nema nikakve institucije koja to može napraviti. Često sam imao to slučaje, znate, često su to rentno motivirani, dakle, ostavštine, kuće, vikendice, vidite onaj slučaj od docenta sa svetog duha koji se upovisao na neku kuću, to je sramotno i slične stvari. To se pazi, to postoji protokol. Šef klinike mora biti obavješten, tražiti uprave
odvjetnik dolazi u prisustvu pravne službe iz KBC-a, utvrđuje se stanje svijesti, da li je orijentiran, da li je pri svijesti, da li je razgovjetan i tako dalje. Postoji procedura i to sve definitivno mora poštovati. S druge strane, što mislite o njegovom nasljedniku, izboru Ivana Anušića da bude na čelu ministarstva? Pa ja sam ga pitao dva pitanja. Pitao sam ga što misli o mirnoj reintegraciji Slavonije, jer je lijepo odgovorio. Ja osobno mislim da je to zbilja politički testament Franje Tuđmana, da je to nevjerojatno važna stvar. Pitao sam kako se onda osjećao. Vi ste bili gori pa se sjetit ćete njegovog govora. Rekao je da je onda imao 27-28 godina, da je bio ljud ko pas, citiram je neku sličnu formulaciju upotrijebio, da to nije razumio. Onda sam ga pitao kako danas gleda s 50 godina, kaže da je to bilo mudar državnički potez. Stvarno je, da nije bilo mene reintegracije Slavonije, bi danas možda vjerojatno imali kao Cipar, turski, grčki Cipar ili Krim, jedan, drugi i tako dalje. To sam ga pitao i pitao sam ga šta misli o dvije kolone. On mi je citirao izjave prije 6-7-8 godina, koje ja naravno nisam googlao, niti me to zanima, ali me zanimao stav da kaže da je oduvijek govorio da je protiv dvije kolone. I eksplicitno je rekao da ono što se desilo nama 2013. da on to ne podržava. Ja mu to vjerujem. Dakle, sigurno to možemo provjeriti i uvjeren sam da on je bio u ekipi koja je radila dvije kolone. Možda je osjećao to, ali nije. Izvlačili su gospodinu Anušiću izjave o gospodinu Pupovcu. Da. On se isto tu referirao, objasnio okolnostima koje je to dao, ali nekakva zamjerka i oporbe, ali i dijela javnosti, to je reteriranje u slučaju Barbarić. Mislim, može li sada osoba koja je bila osječko-baranjski župan, ali visoko pozicionirana osoba u samom HDZ-u, ali nije bio u vladi. Mislite li da će sad ipak on morati tu malo više kompromisa, više timskog rada, ne skakanja, ne previše kontriranja samom premijeru? Pa gledajte, Anka, ja kad sam došao, sjeću se Račina, kad sam bio zamjenik ministra, mislio sam da je moja interna klinika je Rebro centar zdravstva. Kad sam došao u vladu, vidio sam da je zdravstvo samo komadić kolača, kultura, vanjska politika. I svatko ima genijalne argumente, užasno važne argumente da on treba dobiti veći kolač. On, kao župan, definitivno nema široku sliku oko HEP-a. HEP, mislim da je to problem unutarstranačke borbe HDZ-a. Ja osobno mislim da je to nedopustivo što je on napravio. Jer on je napravio kuću, to svi kažu, bez dozvole. I kako on onda može braniti Marku Markoviću da se priključi na HEP instalaciju bez dozvole? Dakle, to je naprosto nedopustivo. Meni je neshvatljivo zašto on nije smijenjen. Ali u istinu, ja pokušavam to shvatiti i nemam niti jedan argument. Ništa. Dobro, vaši kolega kažu da je možda sam premijer ucijenjen s nečim da Barbarić može... I to je jedna od scenarija. Dakle, ali premijer, gledajte, premijer je u 7-8 godina, koliko je već na vlasti, malo više od 7, 29 ministara. Samo su trojica kontinuitet. Medved, Butković i Obuljen Koržine, koja je sada očito u problemu, kao što vidimo. Jel? Znači, samo su njih troje kontinuitet. Nevjerojatna stvar. Ali je taj isti Plenković rođen pod sretnom zvijezdom, jer nikad slabije oporbe. Nikad. Uvijek je bila oporba. 95. i to sam govorio na odboru, je Tuđman s jedne strane napravio, ispravio možda svoju političku grešku, ključnu grešku, što nije priznao izbore 95. u Zagrebu. Znači, to mi je bila strašna greška, nevjerojatna, diktatorska greška, jel? A kasnije je to naravno pokušao peglati. Ali s druge strane, i 90. je bila jaka oporba, Račan Budiša, Budiš je bio Sanader, Sanader je bio Milanović, jedan put, dva put, tri put. Onda je bio Milanović u Karamarku, pa je došao Plenki, pa opet Milanović. Ovako. Ovakva oporba, sa izričajem koji se govori jadan, Peđa Grbin, Štrik, prljave gaće, s jedne strane, Benčić koja ide zatvarati sve moguće termoelektrane ili ne znam odlagališta smeća po Istri, a ovdje se urušava Jakuševac. Dakle, to je bio, to je kolač, to je njihov plan. Jeli? A da ne govorim o Domovinskom pokretu i kako se zove Mostu koji se u bratoubilačkoj borbi i tako dalje. Dakle, on je rođen po sretnom zvijezdom. To je nevjerojatno. To je biti apsolutno nevjerojatno. Jedino vi ste svoj klub spomenuli. Ili socijaldemokrat? Pa je, ja mislim da bi se tu trebalo više napraviti. Ja nisam član socijaldemokrata. Znam da niste. Da, ali ja ću vjerojatno ići na izbore. Dakle, postoji uvijek mogućnost da se stvori neka platforma. Dakle, visoko vjerojatno ću ići na izbore. Jeli, ali ja to sam već davno rekao. Dakle, mojim prijateljima, to su mi jako veliki, dragi prijatelji socijaldemokrati. Dakle, želim naravno svako dobro. Ali, dakle, hoću reći... Samo da razjasnimo, znači sa socijaldemokratima nećete ići? Ne, ja ću ići vjerojatno, ako bude išlo, ići ću nekako drugačije. Dakle, to definitivno. Pa to sam rekao, pa ima još. Neću ići u HDZ ni SDP-u, nemojte se plašiti. Ne, zanima me, spomenuli ste platformu. Ne mislim da se plašite nešto, jel? Dakle, uvijek postoji mogućnost da se neki čovjek aktivira, jel, bilo koji način, jel, da stavi svoje. Mene toga nikad nije bilo frka staviti. Zadnja dva puta u Saboru, od kada je postoje preferencijalno, sam ulazio preferencijalno. Zašto ne socijaldemokrati?
Ja mislim da su ti dečki, cure i moje kolegice, dragi prijatelji, napravili puno. Oni su osnovali klub, oni su osnovali stranku, oni su uložili puno truda. Mislim da svi ostali koji bi se sad njima priključili, naprosto nije fair. Oni pozivaju pa... Pa naprosto nije fair. Ja mislim da to nije fair. Oni su stvarno napravili čudo. Oni imaju već nositelje po izbornim jedinicama, odlične nositelje. Ja se nadam da će neko od njih ući u Sabor. Ja bih volio da neko od njih uđe u Sabor. Dakle, to su zbilja iskusni ljudi i uvjeren sam da će neko od njih ući u Sabor, ali pričekamo rezultate, nema što drugo. Dobro, lijepo se pohvalno o njima izražavate. Ali zašto onda ne, zašto su vam odbojni za vaš nastavak političke karijere? Pa logično je, u klubu ste, pa mi ste učlanili. Samo iz razloga što naprosto nisam učestvovao u radu stranke i naprosto ne bi bilo fair da se sad neko, imaju tisuću nešto članova, dakle 200-300 članova će biti na listi. To treba biti članovi, ljudi koji su radili za njih. Ne mislite da su luzari? Mislim, rejting im nije ništa. Ne. Pa gledaj, sa HSS-om imaju veliku šansu, sa laboristima, sa tim shemom Nova Hrvatska. Pitanje je sad ko je tamo lider, vidim da se dosta belja gura, jel? I da je nekad u kontradikciji sa, ne znam, s Davorkom Vidovićem. Davorko Vidović je protiv isticanja kandidature premijera. Danas ili jučer, vidim u preskatu, Belja kaže imat ćemo premijerskog mandata jačeg od svih. Dakle, tu treba malo to posložiti i nek bude borba. Zato, kad je, uvijek je tako kad imate u jednoj skupini, sad u ovoj platformi, naravno, dva lidera političke strane, pa svako ima nekakvo svoje uviđenje i ambiciju. Vratimo se mi nakratko i na samog ministra obrane. Politički čisto, što dobiva Anušić ovom pozicijom, a što dobiva Plenković, ili što je dobio? Jedan i drugi dobio sjajno. Kad se Angela Merkel htjela riješiti Ursula von der Leyen, nisam to htio govoriti tamo, ona je cijelo vrijeme nudila Ursuli, obzirom da Njemačka je demografskim problemima, a Ursula je mama sedmero djece, ja mislim dvoje posvojene, pet je ona rodila, rekla je, čuj, molim te, budi ministrica zdravstva ili ginekolog ona, ili ministrica socijale i demografije, radi zna svih, jel? Ona je rekla, ne hvala, jer zna da ministar zdravstva je mrtav. U 21. stoljeću doktor Google određuje sve, svako će novi lijek, svako će ovo, dakle mrtva je, Boga to je njemački, kamo ne u siromašnoj Hrvatskoj. Pa nije mrtva, nego je jako politički mrtva. E, da, to. Tu možete, kao i u obrazovanju, u školstvu, gdje se rezultati minimalni, jako puno treba godina izgradnje. Ali nije htjela ona, dakle, nije htjela biti socijale, a tamo je najbolje biti ministar obrane, prva žena ministar obrane, tako da u biti je danas postala šefica, možda Anušićevoga iza vas, možda bude predsjednik Europske komisije, naravno da se šalim. Ali ima sličan put. Dobit će puno mogućnost da se pojavlje svugdje. Dakle, puno. On osobno, visoko vjerojatno će dobiti HDZ. Znate da je on bio, to znamo svi, dakle, da oni Banožice nisu pod navodnike politički slagali, da je to bila frakcija unutar HDZ-a, da je njegov kandidat za šefa Vukovarsko-srijemskog HDZ-a bio jedan drugi gospodin, a da je Banožić bio kandidat od Plenkovića, tako to znaju i Vrapci na granama, i tako da je to sad jedan veliki, veliki krušlus. Vidit ćemo šta će svega toga biti, a Plenković dobija čovjeka koji će za njega raditi. Tako da, mudar potez. Mislim da je to unisono, da je to mudar potez. On je to brzo riješio, ali nima ni izbora. Plenković nima izbora. Slavonija mora imati kandidata, imaju 16 saborskih zastupnika, naprosto nima izbora. Jel, ili vratiti ovu Tramišak, ili staviti Anušića. Ili možda ovoga iz gradonačelnika Osijeka, ali to mi je očito bilo too complicated. Dobro, neki kažu bolje neprijatelja držati blizu tako sebe. Ima i to prijatelja nešto. Blizu sebe, neprijatelja još bliže. Mislim da je to isto radi. Dakle, gledajte, on je tu napravio nešto što je... To bi napravio svatko. Nije to nikakav lucidan potez. Samo iznenađujuće brz, za razliku od prije. Da. Ali je znao. Očito je znao. Upoznat, može on govoriti da ne zna izvješće policije DORH-a. Znao je uvjete nesreće, znao je, gledajte, ići preticati sa 70-80 sa terencem od starog 30 godina. Pa on ne može potegnuti 110-120. Nemoguće. Znači, ako kamion ispred tebe ide 70, treba 4-5 km da ga pređeš. Dakle, druga stvar, kad voziš A6, i mislim da je to, dakle, da je naprosto Plenković shvatio, idemo to riješiti. Zatvorimo. Neobično da je državni tajnik, svi smo očekivali da će državni tajnik biti. Da. Tako da se očito desilo ti neki 6 do 10 sati promjena plana, upside down, Anušić i završena priča.
S druge strane, osvrnimo se malo i na vašeg kolegu Beroša. Okay. Kakva je situacija u općem trenutku u bolnicama? Vidimo, liječnici se ponovo bune protiv ovog normativa. Nisu konzultirane liječničke udruge, ni sami liječnici kažu da je to opet cijela priča promašaj. Što vi kažete? Pa ja gledam da je to biti nemoguće što on to napravio. Dakle, sve manje i manje Hrvata, sve manje i manje osiguranika, sve manje i manje pacijenata. Dakle, sve više i više liječnika, sve više i više domova zdravlja i bolnica, sve više i više CT-a i magneta i sve dulje liste čekanja. To je apsolutno nemoguće što je on napravio. To toga je pitao Zdravko Marić. Prije 2 godine toga i ja pitam. Kako je to napravljeno? Kakva je to jednadžba? Zašto? Jer on ne upravlja sustavom. On zadnjih mjesec dana, to već govori intervjuima, prijeti ravnateljima. Znači, on naprosto skida sa sebe odgovornost. Ravnateljima koje on izabrao, koji može smijeniti pokretom prsta. Dakle, danas ih može smijeniti, staviti ljude koji žele napraviti. Dakle, prebacuje odgovornost, to se zove projekcija, projecira svoju krivnju na nekog drugoga. Šteta. Ukratko, ja osobno razmišljam puno o tome što je napravio, puno i aparata kupljeno, zahvaljujući evo sredstvima. Dobro da ide ova izgradnja po Zagrebu zbog potresa i konstrukcijska obnova, ali je nezgodno što se radi sve u isto vrijeme. Ni tu ni napravio plan, ali nažalost, ja naprosto, sve nas je pamti po nečemu, i po dobrome i po lošemu. Ja njega, kad zbilja analiziram, ne znam potez koji bi upamtio, osim sljedeća 2 tjedna će biti ključna. Dobro. Što se tiče lijekova, opskrbe, je li u bolnicama to sve... To funkcionira jako dobro. Medika je, naravno, to ste vidjeli, pustila ovrhu. Dakle, Medika vjerojatno će ići u dokapitalizaciju ili će ih neko kupiti, takav je rumor, takav se priča, ali to se inače sustavima ne radi. Problem je, naravno, što HZZO drži ključ, Beroš nema utjecaja na HZZO, to je borba 2 brijega, HZZO i Ministarstvo zdravstva, tako da njemu nije lako, jer on upravlja sustavom, budimo sasvim iskreni, veliki broj ravnatelja, sjetite se KBC-a Split, je izabran mimo njegove volje, mimo predsjednika upravnog vijeća i njihovih kandidata. Ukratko, završio je mandat i to je to. Vidjet ćemo kako će proći na izborima, vidjet ćemo koji će biti na listi, vidjet ćemo da li će dobiti onaj broj preferencijalnih glasova koje je dobio prije, jer tada je to bila COVID, tada je bila strah i tada je bila sigurnost. On je tad bio sinonim za sigurnost. Crtali su mu, naravno, njegovi PR magovi su mu crtali Batmane i slične stvari, Supermane i tako dalje. Super bili. Tako je, danas toga ne. Još kratko, vidimo da postoje nestašice nekih lijekova po ljekarnama, antibiotici. To su stari, dobri generički lijekovi, ali imamo suplement, imamo razlika. Dakle, u slučaju, ako smijem reći, to je klavacin, ali imamo amoksiklav, imamo drugih tvornica, drugih lijekova, isti sastav i tu bez brige lijekova ima dovoljno, svega ima dovoljno i u bolnici, i u domovima zdravlja, i u ljekarnama, gdje sam ja malo prehlađen. COVID sam negativan, upravo sam kupio lijekove, dakle platio karticom i znam da ima lijekova. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju.